Vijesti sam vidio da ovih dana Izrael bombardira Siriju zapaljivim bombama, odnosno sirijska žitna polja, znači sa očitim ciljem da urod pšenični, žitarični, što više se uništi, da ljudi budu izgladnjeni. I to je slika i prilika u biti cijelog svijeta u malome. Sam ovdje to direktno i tako očito, ovo drugo što se radi kroz induciranu krizu, kroz ovaj ekonomski stvoreni krah i kaos koji tek će doći i smanjenje poljoprivredne proizvodnje, odnosno tih bacanja tih viškova, što je opet jedan apsurd, jer godišnja proizvodnja poljoprivrednih proizvoda je 1,5 puta više nego potrebe cjelokupnog stanovništva na zemlji. Znači, 50% više se radi i proizvodi hrane nego što je ljudima potrebno, svim ljudima na cijeloj zemlji, a opet koliko ih stotina milijuna umre od gladi i djece, stotina tisuća djece, i koje su to cifre, koje su to iznosi visoki i kako je to moguće. S jedne strane, a s druge strane, vidite ova korona, troje mrtvih, stvara se panika, stvara se strah, problem koji se mora hitno riješiti, a to što evo i danas je 1000 ljudi od gladi, djeca umrlo od gladi, žeđi i neimaštine, a istovremeno se previše stvara i baca se namjerno, se još stvaraju sad još dodatni uslovi, odnosno dodatne te okolnosti da poljoprivredni proizvod ne mogu doći do potrošača, tako da bacaju doslovce, znači, hranu i svoje proizvode. I to je svijet u kojem jesmo. To je sad situacija u kojoj se nalazimo. I ovo je sada kraj Ramazana. Evo sada se ovdje radi, priprema zadnje, to se zove iftar. To je ta jelo nakon kraja posta. I ovaj Ramazan u biti, kako ja to vidim, kako ja to osjećam, jedna priprema za bitku koja nam tek dolazi. I tko je iskoristio priliku, dobro je napravio da se sada i duhovno i mentalno i tjelesno u svakom pogledu pripremio za ovo što se sprema i što se najavljuje. Jer kako govore i vidim, mnogi sanjaju, mnogi zazivaju povratak na staro. Nema povratka na staro, definitivno. To nikako. Sad samo pitanje koji pod navodnike povratak na novo ćemo imati i što ćemo si napraviti i kako ćemo se postaviti. Ono što sam ja to govorio, nekako vidio, vizualizirao, zamišljao, to je bila ta ideja koja je i dalje aktualna, naravno, stvaranja te Banovine, Horosan, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, svi ljudi koji tu žive, bez obzira i na vjeru i na naciju, i Hrvati, Bošnjaci, Srbi, ne znam, Albanci, Italijani, Mađari, Njemci, sve te moguće manjine i većine, nebitno, da budemo, znači, ona kontra svemu ovome što ovaj svjetski poredak i ovi zlotvori, evo, koji bacaju hranu i puštaju ljude da gladuju i kroz taj kamatni poredak stvaraju tu disproporciju, tu neimaštinu, sve ciljano, sve upravo sa tom svrhom kontrole i nadzora i stvaranja kaosa da bi onda se stvorio njihov red. Znači, da svemu tome, na ovom malom prostoru koji nam je Bog dao, to ono što stalno ponavljam, tu nam je prilika da se pokažemo na jednoj visini zadatka, da se pokažemo kao bogobojazni ljudi, kao bogobojazni narod i da onda se suprotstavimo svemu tome uz Božju pomoć. Nema toga što nam nije moguće i nema te pozemljarske svjetske sile koja može protiv Božjeg naroda, protiv Božje zajednice, pogotovo na jednom plemenitom, uzvišenom cilju borbe za istinu, za pravdu, protiv ovog zla, protiv ovih zlotvora koji nas žele zastrašiti svojom tom zemaljskom moći, ali evo, kao i sa ovom koronom, vidimo kako su se ljudi dali zastrašiti, a opet jedna mala manjina, evo, te društvene mreže su mi korisne, je ta koja nije se tu zastrašila. Ne treba se tu zbog toga staviti u poziciju, ima nas premalo, pa ne možemo ništa promijeniti. Ne, upravo ta jedna mala manjina je dovoljna i za promjenu. Čak, kako to je kao jedna
kapljica vode koja prelije čašu. Znači, ta jedna kap na kraju je bila taj pokretač cijelog procesa. Tako i ovdje, svaki čovjek, kako god misli da je malen i beznačajan i njegov utjecaj i njegov doseg da ne vrijedi, ne zna, kao i ta kapljica. U pravom trenutku čaša se prelije, u pravom trenutku kockice se poslože i veliki preokret, velika djela se mogu ostvariti, naravno, uz Božju pomoć, ako Bog da, tako bude. Tako i ovdje, kažem, mi možemo se suprotstaviti tim silama zla i tame. Možemo ih natjerati u bijeg, možemo ih natjerati u poraz. Ali naravno, to je sad, opet dolazim do onog što sam prije govorio i o čemu pišem u knjizi, taj veliki džihad, to je borba sa samim sobom. Znači, individualno, kao što je najveća borba sa samim sobom čovjeka, da svoje slabosti nadvlada, da svoja iskušenja i loše neke motive stavi pod kontrolu, da ono plemenito u sebi, ono dobro u sebi razvije. Uz Božju pomoć uvijek to tako jedno može i biti. Tako i na, eto, kolektivnoj razini, opet bilo koji narod. Jer gledajte, evo, samo je malo potrebno pogledati, eto, kako se kaže, u vlastito dvorište. Ko je Hrvate išao pljačko, ko su mu najveći neprijatelji nego sami ti Hrvate ili pod navodnike Hrvati, ili ne znam, Bošnjaci u Bosni i Hercegovini, ili Srbi, gdje god bili. Znači, ti koji su kao vaši, ili naši, ili čiji god, pa ti su nam najveći neprijatelji i najveći porobljitelji, odnosno službenici u funkciji ovih gazdi na ovoj višoj razini. Znači, oni su tu njihovi glavni izvršitelji za neke svoje plitke interese. Opet kažem, pogledajte te lidere, pod navodnike lidere, koji vode svaki svoj taj tor različiti, ne? Kako su se obogatili, u kojem luksusu žive, kako se prigrabljuju, nikad im nije dosta. A u biti to su samo mrvice koje im njihove gazde daju, a ovo većinu kroz, evo, i cijeli taj kamatni sustav, monetarni, cijeli taj svjetski poredak i kako to već rade, izvlače od naroda, guraju narode u siromaštvo, guraju narode u bijedu. I, kažem, ovdje se možemo tome svjedočiti. S tim pogotovo je tu veća žalost i veći apsurd što imamo tako lijepu zemlju, tako bogatu, da bi mogli lijepo živjeti, izuzetno dobro, pogotovo u ovo moderno vrijeme, koristeći ove moderne tehnologije. Evo ovaj primjer što sam ja ovdje kopao, to više od mjesec dana, ili nešto slično, nešto što treba, ne znam, stablo otpiliti sa sjekerom ili s rukom, jedan čovjek, koliko mu treba danima i danima, ili čak više njih, dugo im treba, jedan čovjek s motornom pilom taj posao da radi, ono, doslovce za pola sata, sat, nešto, nekome treba dani i tjedni. Znači, to je ta produkcija kroz tehnologiju koja se enormno povećala i onda još to stavite na, eto, lijepu, bogatu zemlju i onda se postavlja pitanje gdje je nestala taj sad višak produkcije od moderne tehnologije, ko to sve uzima. To je taj monetarni poredak, to je to kamatarenje, to su te burzovne spekulacije, to je sve ono što je zabranjeno i po šerijatu, po Božjim zakonima. I to je ono što treba primijeniti. I na taj način se možemo postaviti i krenuti, kažem, ali prvo od sebe. Moramo počistiti ove zlotvore ovdje, ove vampire, pijavice, parazite koji su nam se tu nametnuli, koji igraju te igre nekakvih nacionalnih lidera, nekakvih zaštitnika, interesa ove ili one skupine, pa da su oni stvarno za svoj narod, kako se postavljaju, pa ne bi dozvolili ovo ovako da bude. Da su oni stvarno vjernici bilo koje konfesije bili, pa ne bi ovo opet, ono što se događa u Izraelu, evo opet se vraćam na to, ovaj primjer što sam govorio, znači to paljenje žitnih polja u Siriji, što se radi nad Palestincima. Koliko desetina tisuća djece imaju u logorima i koji teror se tamo vrši. I nekako moje razmišljenje je upravo da ta situacija u Izraelu, odnosno Palestini, da je to jedan test i pokazatelj kako će koji čovjek, kako će i koji narod se prema tome odnositi. Ako će to ovako mirno gledati i ignorirati, ne samo to, nego čak ima ih koji to obje ručke podržavaju i dok će, i totalno su bešćut prema ljudskoj patnji, prema nepravdi, prema svom tom zlu koje se tamo događa. E, to je taj test kojom smo ovdje izloženi.
kažem i ti veliki lideri bilo koje konfesije, da imaju imalo stvarne vjere u sebi, kažem po bilo kojoj denominaciji vjerskoj, ne bi to mogli dozvoliti, ne bi to mogli mirno gledati, ne bi se mogli smješkati i rukovati na tim nekakvim međunarodnim diplomatskim tim sastancima. Ne možeš se, mislim, kao što je, ako ti znaš da je neki čovjek manijak, kanibal, ne znam, silovatelj djece, nećeš se s njim doći rukovati nekako normalne razgovore s njim, ne možeš imati. Što je jednostavno, po mom viđenju, po nekom mom unutarnjim postavkama, nedopustivo, nepojmljivo. A isto tako i u tim svjetskim međunarodnim tim odnosima. Ako znaš da ovaj radi to što radi, a svi šute, svi okreću glavu, ti se prave nevješti. I ako ima nešto, to je toliko licimerno, toliko slabo, toliko ništavno, da čak onda bolje da se ni ne spominje od strane tih i takvih. Jer i opet, i neki čak ima koji verbalno tu i tamo znaju nešto prigovoriti Izraelu ili sa tom Netanjahu, a dijelima ništa. Dijelima ništa. Dijelima su zajedno udruženi i surađuju i jedni druge pomažu. E, tu je onda ova prilika, kažem, Banovina, Horosan i nas, ako bi se izgradili i očistili kako treba od ovih svih izdajnika i parazita i lopova i svega toga što se ovdje umrežilo i razmnožilo, a moguće je sve to ako Bog da, onda naravno idući korak nije pasivan, idući korak je proaktivan, preuzimanje te inicijative što govorim, mi idemo osloboditi Jeruzalem. U Božje ime, uz Božju pomoć. I vidjet ćete kako bi sve te moćne strukture zadrhtale. Pogotovo, kažem, ovaj kontekst ovdje, kažem, koliko god, s jedne strane ove sile zda koriste, evo, i katoličanstvo i pravoslavlje, islam tu kao mjesto stvaranja sukoba, ako se to okrene u svoju suprotnost, da mi to koristimo kao mjesto stvaranja zajedništva i sloge i borbe protiv zla, a ne raspirivanja zla, to onda desetostruko, stostruko više pojačava eto naš doseg i mogućnosti i potencijal. I opet sve normalno uz Božju pomoć. Tako da, kažem, posebna je tu prilika što se tiče islamskog svijeta. Jer ljudi slabo i poznaju i okolnosti unutar samih muslimana, unutar samog islamskog svijeta, posebno na svjetskoj razini, kakav bi to bio, da ne kažem šok, ali pozitivan šok. Znači, svim tim milijardi koliko muslimana u svijetu, da u Europi se organizira po Božjim zakonima jedan teritorij, jedan prostor, svi ti lažni islamski, muslimanski režimi, odnosno te strukture izdajničke u biti muslimanske, praktički sve, ja ne znam, nema ni jedne zemlje gdje su muslimani u većini koja nije u službi cionizma. Odjednom bi njima, unutar njihovog prostora, s ovim jednim našim primjerom ovdje u Europi, kompletno bi se promijenila cijela strateška pozicija. A mi bi bili ti koji bi bili lideri u tome i koji bi onda bili primjer svim muslimanima svijeta, ali i ne samo muslimanima, svim, zato jer kažem, se spaja i kršćanstvo i islam, znači i svim pravoslavnim svijetima, znači i u Rusi, i tog lažnog Putina, i njegovo to eksploatiranje ruskog naroda i stvaranje cijelog tog cionističkog svjetskog poretka i tamo, i na zapadu, i svugdje. Svugdje bi mogli, znači tu je prilika, kažem, kao što oni to koriste da bi ovdje stvorili zlo i da bi to bio početak širenja svjetskog kaosa i nereda i njihovih tih geopolitičkih eskatoloških htjenja i težnji, mi možemo to okrenuti i iskoristiti u svoju korist. Po onoj narodnoj poslovici, svaka batina ima dva kraja. Dakle, to bi bila ta ideja, to bi bila ta zamisao, a opet, do svakog je individualno, do svakog pojedinca, kažem, koliko god mislio da on sam ne vrijedi ništa, ali neka napravi maksimalno što može, u mogućnostima koje ima. To opet se ono odnosi od banalnih stvari. Dijeljenje toga na društvenim mrežama, razgovor sa svojim bližnjima, sa svojim socijalnim tim krugom. Vidite kako se sad, samo jedna digresija, znači kako je kroz ovo socijalno distanciranje. Upravo žele onemogućiti i to, ljudsku interakciju, ljudsku komunikaciju. Dakle, i to treba, eto, poništiti. I svako to individualno može, pogotovo onda kad se okupe male zajednice.
a se očvrsti, ta jezgra jedna zdrava, a se oko toga dalje okuplja. To je ta jedna lavina, kao eto, onaj primjer sa kapi koja je prela čašu ili sa lavinom koja kreće od jedne pahuljice snijega, koja onda pokrene cijelu lavinu, koja onda pomete, koja je nezaustavljiva. Tako je ovdje i sa nama. I sad samo je svakome kojim će putem ići, koji će put izabrat i kome će se klanjati. To će li se klanjati gospodaru svjetova, stvoritelju svega vidljivog i nevidljivog, ili će se klanjati stvorenome i tim nekakvim iluzijama koje stvoreno proizlazi. Evo, s tim bi i završio. Evo i vatra se lijepo bližava. Još malo pa će biti idealna za staviti ribu. I ako Bog da, bit će lijepi iftar, bit će lijepo završetak Ramazana. Svima želim svako dobro, sve najbolje, da im Bog bude u pomoći, da im se srca ispune ljubavlju i istinom, i težnjom za istinom, i hrabrošću, i svime dobrim, i eto, svako dobro želim još jednom. Hvala i doviđenja.